18. točku dnevnog reda, prijedlog zaključka o prihvaćanju izvješća o ostvarivanju godišnjeg programa zaštite okoliša, održavanja, očuvanja, promicanja i korištenja posebnog rezervata šumske vegetacije otok Lokrum za 2018. godinu. Prijedlog akta dostavio vam je uz poziv za sjednicu. Ravnatelju, kad ste krenuli, izvolite. Gospar Grilec, izvolite. Htio sam vas predstaviti da ste s nama, ali evo, vi ste izašli. Izvolite. Poštovani predsjedniče, zamjenice gradonačelnika, poštovani vijećnice i vijećnici. Javna ustanova rezervat Lokrum... Kolega Kristić i kolega Pezo, izađite u hodnik pa vi nastavite. Izvolite, kolega. Dakle, sukladno Zakonu o zaštiti prirode, javna ustanova rezervat Lokrum upravlja zaštićenim dijelom prirode, posebnim rezervatom šumske vegetacije. U tom smislu mi smo obaveznici izrade takozvanog izvješća o ostvarivanju godišnjeg programa zaštite, održavanja, očuvanja, promicanja i korištenja posebnog rezervata šumske vegetacije Lokrum, koji je ovako jedan tablični prikaz kojeg mi moramo predati ministarstvu u datom roku. Ja bih se zato zadržao na ovome pisanom dijelu. Dakle, otok Lokrum je zaštićen kao posebni rezervat šumske vegetacije, isto tako je to područje ekološke mreže, te dio povijesne jezgre grada Dubrovnika i po time po konzervatorskom zaštitom. U tijeku 2018. godine u ovom izvješću imate poglavlja razvoj kapaciteta, omogućavanje rada javne ustanove, zaštita i očuvanje prirodnih vrijednosti, zaštita i očuvanje kulturnih vrijednosti, suradnja s lokalnom zajednicom, edukacija, interpretacija, posjećivanje i promocija, preventivne mjere zaštite od požara, evidencija, nadzora. Ja bih se s par rečenica osvrnuo na te sva poglavlja, te bih vas izvijestio da je tijekom 2018. javna ustanova rezervat Lokrum nastavila sa izradom upravno-pravnih akata. Doneseno je 5 pravilnika. Isto tako, naši su djelatnici sudjelovali u edukacijama i skupovima stručnih službi. Izrađen je nacrt plana upravljanja, za koji se nadam da ćemo ga usvojiti u sljedeća 2 mjeseca. Što se tiče brodova i prijevoza putnika, nastavljeno intenzivno ulaganje u te naše stare brodove, uskoro 50-godišnjake, ugrađeni su novi porivni motori u MB Skala, te su napravljene nove klupe. Isto tako, krajem godine smo rekonstruirali drvenu strukturu krmenog dijela broda Skale, a izradili smo i nove klupe na brodu Zrinski. Isto tako, radi povećanja kapaciteta i broja posjetitelja koje očekujemo iz godine u godinu, a i suočavanja sa efikasnijim, optimalnim radom posada, dobili smo suglasnost za ukrcaj i formiranje duplih posada na brodovima Skala i Zrinski, te smo tako se uskladili sa zakonom. Tijekom zime službu je održavao brod Argosi. Što se tiče zaštite očuvanja prirodnih vrijednosti, intenzivno smo sudjelovali u raznim programima čiji nismo bili nositelji, a od kojih su najvažniji istraži, duciraj, upravljaj za očuvanje podmorja Lokruma, nositelj udruga Sunce i Marine Litter Repair u suradnji s Institutom za oceanografiju i ribarstvo u Splitu. Ja bih ovdje izdvojio u ovome da je misija ustanove monitoring, inventarizacija, interpretacija i edukacija. U tom kontekstu ja mislim da je naša javnost i vijećnici da su došli do informacije o monitoringu mediteranskog potkornjaka koji je rađen u suradnji sa Šumarskim institutom iz Jastrebarskog, te su krajem godine doznačena 32 stabla zaražena, oborena i sukladno smjernicama pokrivena insekticidnim mrežama u šumskom redu. Što se tiče zaštite očuvanja kulturne baštine naslijeđenih kultiviranih vrijednosti, tijekom 2018. nastavili smo suradnju sa Zavodom za obnovu Dubrovnika u svrhu pokretanja obnove samostanskog sklopa Benediktinskog samostana i Maksimilijanovog Ljetnikovca. Te tako, tijekom te 2018. izrađena vrtna studija.
tijekom 2019. intenzivirala se ta suradnja, ali to nije tema današnje točke. Isto tako, prijavili smo i dva projekta za revitalizaciju botaničkog vrta kojim upravlja Institut za more i priobalje Sveučilišta u Dubrovniku. Tu smo preuzeli inicijativu, te smo kroz ta dva projekta formalnih naziva uređenje staza botaničkog vrta i opremanje staza botaničkog vrta u Lokrumu na otoku Lokrumu pripremili po meni kvalitetan jedan projekat koji ćemo ove godine, ja sam uvjeren, i realizirati. U svrhu očuvanja parkovnih vrijednosti otoka nastavljeno provođenje odgovarajućih agrotehničkih mjera sukladno na putku stručnih ovlaštenih institucija, a tu su najznačajniji pritisci insekata šišmirovog moljca i palmine pipe. Edukacija, interpretacija, tu je bilo jako puno aktivnosti, ali ja vjerujem da ste vi svi upoznati s time da u skladu s našom misijom koja je i edukacija, podizanja svijesti posjetitelja, mi smo na svaki upit o provođenju bilo kakvih vannastavnih školskih aktivnosti odgovarali pozitivno sa besplatnim prijevozom i bilo kakvom drugom podrškom, te smo tako došli do impresivne brojke sudionika od 2600 dionika. Isto tako, krajem godine, a imat ćemo idući tjedan i promociju, u suradnji sa gradom Dubrovnikom otvaramo učionicu u prirodi. Što se tiče promidžbe, posjećivanja i promocije, možemo reći da smo ponovili sve dobre stvari, a da smo se oslonili na nekakve naše zajedničke akcent oglašavanja, pa smo tako obukli dva Libertasu autobusa, uzeli smo prvu ovu traku za oglašavanje u Zračnoj luci Dubrovnik, nastavili smo sa programom 4 odlaska mjesečno gratis za sugrađane, tako da to u tom kontekstu nastavljamo te stvari koje su se dokazale. Što se tiče razvoja, u toj 2018. godini najvažnije stvari, akcenti su bili ono što danas možete vidjeti kad gledate spor porele ploča, da smo dobili građevinsku dozvolu za hidransku mrežu visoke zone otoka Lokruma. Mislim da je svima jasno da je to jedan od najvećih prioriteta na otoku Lokrumu, protupožarna zaštita. Tim projektom mi ćemo zaštititi i dovesti hidrante na razinu do 97 metara, a usput s time unapređujemo sve druge aspekte protupožarne zaštite. Sljedeći tjedan bit će svečano objavljeno ono što se ovdje u ovom izvještu vidi, da smo za dvije biojame na našim sanitarnim čvorovima, što u Portoču, što u ispod Benediktinskog samostana, i jednog separatora masti na području kafića kod Mrtvog mora, ishodovali tada građevinsku dozvolu, to će idući tjedan biti svečano pušteno u pogon. Isto tako, prošle godine smo imali jedan veliki projekat vrijedan otprilike oko 350.000 kuna multimedijalnog vodiča, za sad jedinoga u našoj županiji, za koji smo dobili i godišnju nagradu gdje nas je predložila Turistička zajednica grada Dubrovnika od udruge hrvatskih putničkih agencija. Multimedijalni vodič se pokazao dobrim, ove godine bilježi iznimno dobre rezultate. Krajem godine potpisali smo sa Hrvatskom akademijom znanosti i umjetnosti projekat financiran europskim sredstvima, trogodišnji povijesni vrtovi dubrovačkog područja, koji je ukupna vrijednost 18 milijuna kuna 289 tisuća, dok je participacija projekta koji će biti izveden na otoku Lokrum 9,5 milijuna kuna. Učešće javne ustanove rezervat Lokrum je do razine 30%, što znači 2,9 milijuna kuna. Preventivne mjere zaštite od požara, evidencije nadzora smo bile isto tako provođene sukladno našem godišnjem programu. Ja moram ovdje istaknuti da smo zadnjih godina, ove godine posebno, izloženi velikim vjetroizvalama, jer šuma ima svoj vijek trajanja, pa shodno tome orkanske bure prave veliku štetu. U dijelu gdje su predstavljeni rezultati prodaje možete vidjeti da smo imali pad broja posjetitelja otprilike 5%. U financijskom dijelu izvještaja mogu reći sljedeće, da su istovremeno naši prihodi porasli 19%, to je rezultat povećanja cijene ulaznice,
Isto tako u tom dijelu možete vidjeti da su ostvareni višak prihoda na nivou 10.188.000 kuna, te da je, prisjetimo se i ovdje, gradsko vijeće, gradski vijećnici su bili upoznati sa velikim donacijama, prvenstveno za vatrogasni brod i za opću bolnicu Dubrovnik, koje su bili negdje na nivou ukupno kumulativno 3.897.000 kuna. Stanje, svi ti financijski brojevi, stanje novčanih sredstava na kraju godine je bilo 22 milijuna kuna, materijalne rashode smo znatno smanjili za 20%, 20,8%, to je činjenica da u 2018. godini javna ustanova rezerva Tlokrum nije više provodila takozvani festival na Orsuli. I to bi bilo glavno to. Hvala vam lijepa, ravnatelju. Imamo par javljanja, evo javio bi se prvi, pa onda kolegica Lujić, pa kolegica Došner. Ja neću puno o samom izvješću, naravno podupirem ono sve što ste vi dobro rekli, ali imam jedan prijedlog, jednu molbu, pogotovo u kontekstu činjenice da je prihod, sami ste rekli, rastao 19% i 22 milijuna kuna. Mi imamo kao građani, ne kontajući građane unutar zidina, a ne kontajući one koji imaju pokaz na 10 kuna, onda imaju ulaznicu, mi drugi građani, čak ne mislim ni na sebe, jer ja izvadim svaku godinu, a onda nažalost pođem jedan put ili ni jedan put usjerilo ljeto. Međutim, dobar dio naših sugrađana bi više puta od 4 puta hodio, a inače karta skupa ako ne hodi da je džabe ili da je manja cijena. Ja bih vas zamolio da razmislite, prihvatite ili kako god zovete to, uz ovaj Libertas pokaz kad bi mogla naša osobna gradska, to bi bilo super, pa neka je 4 puta džabe, neka 4 puta platimo i po 10 kuna ili neka bude 8 puta džabe. Što vam hoću reći, Lokrum je ostao ili možda je jedna od posljednjih možda oaza da možete pobjeći iz puha glavu, jer kad vidite koncesija na djelatnost, koncesija na plažu, pa ovo, pa ono, gužva i sve. Eto, s obzirom za naše sugrađane, a dobro nam ide jer Lokrum je naš, a vi to dobro radite, volio bi da naše sugrađane ove godine, a vjerujem da ne gradonačelnik s tim neće ima ništa protiv, obradujemo sa većim brojem tih karata ili barem cijenom od 10 kuna uz osobnu iskaznicu, da ljudi mogu uživati onome što vi dobro radite. Zarudu vam je ako vi dobro radite, ako mi to ne možemo vidjeti. Ja sam se malo našalio, ali shvatili ste bit. Volio bi da mi o tome, kad završim na kraju, kolege i kolegice se očitujete, jer moram reći da naši građani to i žele, jer ja recimo kad pođem na Radio Dubrovnik u ovu emisiju kao predsjednik gradskog vijeća, uvijek je jedno od pitanja upravo to. Ja vjerujem da imamo mi potencijala da to možemo napraviti. A drugo, što se tiče ovo, ponavljam, ja zaista nemam prigovora i to mogu samo pohvaliti. Kolegica Lujić, izvolite. Budući danas nije izvješće o radu, to ću ostaviti za drugi put kad bude, imam dva ekološka pitanja. Dakle, već mjesec dana se šumski otpad ne odvozi. Ova firma koja pila i slaže šumski otpad, međutim ne odvozi ga. Također svake godine se staze nasipaju tucarnikom, ove godine se to nije napravljeno, pa možete reći zašto je tomu tako. Hvala lijepa, izvolite. A možete onda i meni odgovori. Zahvaljujem, idealno pitanje. Staze se ne nasipaju iz tog razloga što nismo dovršili, planiramo završiti sa zadnjim tjednom svibnja mjeseca prvu fazu projekta hidranske mreže visoke zone. Znate da su to strojevi velikih opterećenja i u ovom momentu nema smisla to napraviti. Ako bi ja bio u situaciji da produžim te radove za 7 ili 15 dana, a da dobijem nešto za uzvrat u smislu da prije dođemo do realizacije te hidranske mreže, i o tome ćemo razmisliti. Ali u svakom slučaju, na kraju ove godine, ako budu sredstva dozvoljavala, a tako bi trebalo biti, namjeravamo u suradnji sa Zavodom za obnovu Dubrovnika pokrenuti studiju svih staza i onda kroz sljedeće godine krenuti u kompletnu jednu sanaciju, pogotovo što bi ona morala biti za neke dijelove
superiornija u smislu drenaže vode, da nema one rešetke koje su sad prisutne, a de facto ničemu ne služe. Tako da, evo, to je to. Što se tiče otpada, volio bih da ova sjednica preksutra ili u petak, pa onda bih rekao da ga nema, na taj odvoz otpada najviše utječe stanje mora. A obzirom da se vodi jednom jedinom catarom koja je u gradu prisutna za takvu vrstu, a isključivo je može raditi ovlaštenik koji je osposobljen prema zakonu o zbrinjavanju otpada da je odvozi, ta aktivnost se malo odužila. Međutim, ja sam se uhvatio u koštac s time. Ja sam 4.5. potpisao prošle godine svoj mandat, 17.5. je istjecala rok godišnji za prvi otpad koji se nalazio iza mrtvog mora. Jeli, to smo riješili bili 11. mjesecu prošle godine. U 6. mjesecu smo riješili ogromnu količinu otpada zaostao od arheološko-istražnih radnji na Fort Royalu, što bi se trebao početi raditi prema informacijama DPDS-a na jesen ove godine. To je drugi veliki otpad. Treći veliki otpad je bio iz Benediktinskog samostana gdje smo počeli raditi 14. siječnja 2018. 4300 kvadrata prostora u koji se desetljećima nakupljaju ovaj i onaj otpad od kad je zabranjeno loženje tamo i izvlaču sa svih strana. Nakon što imamo veliki šilok, smo imali u prvom tjednu travnja mjeseca i nakon što smo potom imali ovako relativno nestabilno vrijeme, isključivo se odvozi sa one operativne obale Defora Lokruma, to duže malo traje, ali jednog dana kad to pođe, ja se nadam da ćemo to zaboraviti i biti zadovoljni. Hvala. Hvala. Kolegica Došner. Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Želim istaknuti ono što se meni osobito sviđa u ovom izvještaju, a to je što mi se čini da vi shvaćate i djelujete na način da ne možemo ovaj grad samo eksploatirati, nego da moramo i poštivati, i ulagati, i obnavljati. Pa bi tako istaknula suradnju sa Zavodom za obnovu Dubrovnika, a namjerno ističem i tu ustanovu, pošto nju samo vezamo uz plan upravljanja, to je jako nepravedno prema toj ustanovi. Dakle, suradnju sa Zavodom oko obnove samostanskog sklopa, dakle i samostana i Ljetnikovca, gdje ste izradili elaborate prošle godine. Drugo je obnova botaničkog vrta, gdje je pripremljena projektna dokumentacija, geodetska podloga i izradili ste idejni projekt. I evo, upravo taj način mi se sviđa i žao mi je što u prošlosti je recimo jedan Revelin tvrđava postao disko klub. Tako mi je drago, ko što mi je za to žao, drago mi je da evo o Lokrumu brinemo na jedan drugi način. Hvala. Hvala lijepa. Kolegica Šepak. Gospodine Grile, želim vam čestitati, stvarno predivno vodite Lokrum, znam da niste dugo tamo, mislim na poziciji ravnatelja. Lokrum je naš zeleni dragulj, ja ga poznajem pa gotovo cijeloga, sigurno ne bolje od vas, ali dosta često provodim svoje vrijeme tamo. Što radno, što privatno, stvarno je to mjesto za odmor i dušu. Imam jedno pitanje na koje nadam se da ćete mi moći dati odgovor. Tiče se biljnih, odnosno životinskih vrsta na otoku Lokrumu, zečevi. Zečevi... Kunići. Zečevi nemaju osjećaj kada je dosta reprodukcije i oni se reproduciraju u ogromnom broju. Voljela bih čuti iz prve ruke od vas na koji način se brinete o tom pitanju. I također, što sam vas još htjela pitati, postoji li ograničenje, dnevno ograničenje kapaciteta ljudi, odnosno dolazaka na otok Lokrum? Ako postoji, na koji način regulirate i hoće li to utjecati na neke dolaske, karte, regulacije i slično u budućnosti? Hvala vam najljepše. Prvo pitanje je jedno od najškakljivijih pitanja koje može postati na Lokrumu. Cijenimo da je broj kunića dosegao nekakav svoj stabilni broj i kreće se neđe oko 700. Isto tako broj paunova
se kreće negdje, procjena je 200. Program zaštite divljači je donesen 2016. godine, ali nije bilo volje, hrabrosti političke ili ne znam čega, bez optužbi koga ulazeći u detalje, da se provede. Ja osobno sam svjestan da to ne može biti provedeno onako kako se provodi na Brijunima. Mislim da sam vam rekao između redaka, jeli? Pa sam uložio jako puno napora u Ministarstvu zaštite okoliša i energetike i imam neke mailove koje malo prije nisam čitao kako bi taj broj značajno reducirali, jer to je isključivo termin kojim se ja koristim, kako bi živolovkama izmjestili te jedinke i ostvarili preduvjete za obnovu hortikulture. Ja mislim da ovi gradski vijećnici i 99% javnosti tu nema nikakvih dilema. Što se tiče broja posjetitelja, ja kad sam stupao na mandat vidio sam negdje u časopisima da ste bili jedna od rijetkih osoba koja je uopće postavljala to pitanje još prije par godina, ali to istina je. Posjetiteljski prihvatni kapacitet, prođite kroz svoj Facebook pa ćete vidjeti. To je bio strani pojam tamo. To je bio strani pojam i neko nije znao o tome ništa. Međutim, evo ja znam i vjerovatno bi bili krenuli intenzivni u to, ali kako smo 1.12. potpisali taj projekat sa HAZ-om, mi u dinamičkom planu imamo akcijski plan upravljanja gdje ćemo morati odgovoriti na sve te brojeve, kako kumulativno u godini, u sezoni, dnevno, ovako i onako, a laički rečeno, a može biti knjiga i ovolika, jedino stanje prirode i monitoring će nam dati odgovore koliko mi ljudi možemo u momentu imati tamo. Hvala lijepa. Ravnatelju, vi ste svima odgovorili osim meni, tako da me već sa lijeve strane zrzaju. Što se tiče povećanja broja dolazaka, gratis dolazaka našim sugrađanima, znate kako, planovi, ono, dosta je to teško promijeniti u ovoj godini. I ja znam da jedan dio, ali relativno vrlo, vrlo mali dio ljudi ne može se zadovoljiti time da ima 4 puta gratis i da 10 kuna plaća ako ode 5., 6., 7., 8. put uz pokaz. Nema svak ni pokaz, nije svak ni u gradu. Ja u tom kontekstu najviše vidim, evo doktorica Došner, tu zakinut taj dio građana na pločama i na pilama koji su 100 metara ili 200 zračne udaljenosti, a imaju bitno lošije uvjete, a imaju jednake uvjete ko od prošle godine što smo počeli provoditi sa ovim susjednim općinama. Nekakav modalitet ćemo, predsjedniče, naći za iduću godinu. Hvala vam lijepa, jer znate kako kažu, ako, izvolite kolegice Šepak, ako ne nađete vi, morat ćemo mi. Izvolite kolegice Šepak. Eto, zahvaljujem vam na odgovoru. Koliko ste nam između redaka odgovorili na ono jedno pitanje, tako bi voljela da vrlo otvoreno kažemo to što se tiče ovoga broja posjetitelja, kako je Facebook jedna platforma gdje postavljaju se razno razna pitanja, tako je bilo jedno od pitanja zašto Otok Lokrom za svoju cijenu ne nudi puno. Otok Lokrom po mom mišljenju ne bi trebao nuditi pa ništa, zato jer je dragulj i zaštićeno je područje. I jedan od načina regulacije broja posjetitelja su cijene. I to ne bi smjelo nam biti šokantno ako je porast cijena, jer je porast popularnosti Otoka Lokruma. A budući da je zaštićeno područje, treba izregulirati broj posjetitelja. I to je jednostavno tako. Ako se nađe neko bolje rješenje u budućnosti, ja vjerujem da će vrlo rado ravnatelj ili bilo tko u tom upravnom vijeću Otoka Lokruma usvojiti. Razlog zašto sam replicirala, u biti replicirala sam samo i sebi, ne vama, da se podsjetim, da vam napomenem, ne bi bilo zgorega posjetiteljima Lokruma napomenuti čime se životinje smiju i mogu hraniti. Jer ljudi misle da mogu hraniti kruh
kruhom životinje, paunove, zečeve koji su na otoku, a mislim da to nije u redu. I ne bi bilo loše da se ide prema edukaciji krajnjih posjetitelja otoka Lokruma. Da ne govorim da postoje turisti koji čupaju perje s paunova, što sigurno nije ugodno sirotim životinjama. Tako da trebalo bi nam neke opće edukacije, ako to postoji negdje mogućnost u vašem programu da to uvrstite, to bi bilo jako dobro. Hvala vam. Hvala lijepa. Ravnatelj, izvolite. Poštovana vijećnice, hvala na pitanju. Što se tiče ove zadnje opaske, mogu reći sljedeće. Mi kroz sistematizaciju koja se donosi, ja se nadam, idući tjedan, tražimo optimalan veličinu ustanove. Mislim da smo strukturu našli. Dva nadzornika tijekom posjetiteljske sezone otvorenosti se nose sa 2,5 tisuće posjetitelja, pa je u tome leži i ta mogućnost da se nekome prenese i na našim kartama i na našem webu i u usmenoj predaji su prenesene te informacije o pravilima ponašanja na otoku, zabranjenom hranjenju i tako dalje. A ja vjerujem da će odgovor neće biti restriktivan s naše strane, nego eventualno edukativan, a i da će i razina svijesti posjetitelja ukupnih ići u tom smjeru. Što se tiče prvog dijela pitanja, ja bih rekao sljedeće, da sam izrazito svjestan da se povećanjem cijena utječe na broj posjetitelja na otoku Lokrumu, ali ću vam reći da je strateško opredjeljenje moje bilo, što je potvrdilo upravno vijeće, iz razloga ovih koji su ovdje bili spomenuti, bili smo svjesni dvije stvari, da kad smo krenuli s toliko puno projekata, da ne možemo isporučiti kvalitetu u prvoj godini, jer mi smo sad u pikanerima i temeljima, ne možemo dati fasadu. Evo, zato smo se zadržali s tom nižom cijenom ove godine, i mogu reći da su rezultati u ovom momentu odlični. Evo. Hvala vam lijepa, zatvaram raspravu. Stavljam predloženi akt na glasovanje. Tko je za? Točka se zove prijedlog zaključka o prihvaćanju izvješća. Mi sad prihvaćamo ili ne prihvaćamo. Tko je za? Suzdržan? Protiv? Uz dva suzdržana glasa, većinom glasova, usvojili smo 18. točku dnevnog reda. Prelazimo na 19. točku.